ovoj situaciji. Razgovaram danas sa Željkom Ukićem, predsjednikom uprave HŽ-a Putnički prijevoz. Dobar dan, dobrodošli u N1 studio Uživo. Dobar dan. Vi ste, pretpostavljam, i jučer vidjeli ove snimke koje pokazuju gužvu u vlaku iz Osijeka za Split. Ispričali ste se putnicima. Što se tu dogodilo zapravo? Pa prije svega moram reći da se radi o projektu koji je pokrenuo HŽ Putnički prijevoz gotovo nakon 30 i više godina. Znači, izravni vlak Osijek, Zagreb, Split po prvi puta vozi i preko Bjelovara i novo izgrađenom prugom Sveti Ivan Žabno-Gradec. Drugi dio vlaka pokreće se iz Vinkovaca preko Slavonskog Broda. Ta dva dijela vlaka se spajaju u Zagrebu i kreće se ovaj za Split. Vlak je ograničenog kapaciteta, svega 290 sjedećih mjesta, odnosno i sa ležajima, i cijeli vlak je pod obaveznom rezervacijom. Nažalost, što se tiče gužvi u Zagreb glavnom kolodvoru, dogodilo se naprosto iz razloga. Veliki broj mladih ljudi se našao na Zagreb glavnom kolodvoru. Oni nisu imali rezervacije što se tiče putovanja, jer se naprosto nije mogla kupiti rezervacija više za taj vlak. Oni imaju međunarodne karte, s tim kartama naravno mogu putovati i u Hrvatskoj, jer je Hrvatska članica tih zemalja u kojima je dozvoljen takav oblik prijevoza. I ono što smo uspjeli napraviti, dodali smo maksimalan broj vagona koji smo u tom trenutku bili na raspolaganju i na taj način smo pokušali riješiti taj problem. Koliko je putnika bilo u vlaku, znate li? Pa, problem nije riješen kvalitetno. Alternativa je bila jednostavno ostaviti te putnike na Zagreb glavnom kolodvoru. Slično možda se događa u nekim drugim oblicima prijevoza, kao što je to autobus ili zračni prijevoz. I jednostavno je bila procjena da pokušamo sve te mlade ljude na kakav takav način prevesti jednostavno do one destinacije do koje su oni išli. Biste li sad napravili isto, donijeli takvu odluku? Je li sigurnost ovih putnika bila ugrožena? Da je vlak malo žešće zakočio? Ne, apsolutno sigurno putnika nije ugroženo u takvim uvjetima. Ono što smo sinoć napravili, kako smo i najavili, budući da smo dobili dojave sad za jučerašnju situaciju drugih željezničkih uprava da ide jedan veći broj putnika prema Hrvatskoj, organizirali smo se tako da smo uveli dodatni vlak. U početku je vlak bio predviđen sa 7 vagona da vozi prema Splitu, ali taj dodatni vlak je na kraju išao sa 10 vagona prema Splitu. Bilo je jako puno putnika, uspjeli smo sve putnike taj u dodatni vlak smjestiti. Naravno, sigurno ni u tom drugom dijelu vlaka opet nisu bili kvalitetni uvjeti prijevoza, ali i jutarnji vlak smo organizirali u dvostrukom sastavu koji jutro išao prema Splitu 7:40, znači isto tako je bio pun. Onaj redoviti vlak iz Osijeka koji je pod obaveznom rezervacijom bio pun. Znači, jedan izvanredan veliki priljev putnika. Moram reći da HŽ Putnički prijevoz, kao što sam i jučer naglasio, ima ograničene prijevozne kapacitete. Naprosto ograničen broj lokomotiva, ograničen broj vagona da možemo zadovoljavati potrebe u nacionalnom prijevozu i izuzetno je teško u ovakvim izvanrednim situacijama pronaći dodatne kapacitete kako bi zadovoljili sve te potrebe koje se kao takve nepredviđeno pojave. I što će se sad dogoditi? Znači, zapravo ova gužva nije incident. Tako će biti dok je ljeto, pretpostavljam. Naravno, to zahtjeva izuzetno veliki napor što se tiče organizacije željezničkog prometa. Angažiramo dodatne kapacitete, dodatne ljudske napore u organizaciji toga prijevoza i s naše strane poduzimamo druge organizacijske mjere. Naprosto sa određenih linija se moraju smanjivati određeni kapaciteti kako bi se zadovoljila ta potreba za prijevoza. Moram reći da smo na ovaj način povezali cijelu kontinentalnu Hrvatsku, znači cijelu istočnu Hrvatsku, povezali smo sjever Hrvatske sa novim sezonskim vlakovima prema Splitu i da je to ajmo po uzoru i na ove linije koje smo prošle godine uveli iz Austrije, Slovačke, Češke, Mađarske prema Splitu. Na tim primjerima smo išli iz Hrvatske uvesti dodatne linije prema Splitu i iznenadili su nas. Mi smo do sad prevezli više od 5000 putnika prema Splitu u ovih prvih nekoliko dana, a koliko imam informacije, rezervirano je do sada preko 11.500 karata za taj prijevoz prema Splitu. Ja sad ponovo pitam, znači ovakve će se gužve ponavljati i postoji li ikakav način da vi ili spriječite putnike koji su prekobrojni da uđe? Ja vas ponovo pitam samo zbog toga. Vi kažete da sigurnost putnika nije ugrožena. Što ako vlak mora naglo zakočiti u uvjetima gdje masa ljudi stoji, leži po hodnicima? Pa, daću vam za primjer, znači to nije zadovoljavajuća kvaliteta prijevoza i narušava udobnost i kvalitetu prijevoza, takav način prijevoza. Možda
za primjer gradsko-prigradski prijevoz, gdje imate jutarnje vlakove koji imaju kapaciteta 500 mjesta, znači velika većina ljudi stoji na nogama ili jedan dio ljudi sjedi i u tom slučaju nije ugrožena znači sigurnost prometa. Vlakovi imaju takve protokole i načine kočenja da jednostavno prilikom tih kočenja u nekim izvanrednim situacijama ne dolazi do takvih problema i poremećaja, odnosno do samoozljeđivanja prilikom putovanja. Slažete se ipak da putovati 15 ili 20 minuta od, ne znam, Zagorja do Glavnog kolodvora nije isto kao putovati čitavu noć od Splita, Slavonije, Zagreba do Osijeka. Dakle, ako vas dobro razumijem, vi nemate načina riješiti sada ovu situaciju, uvesti možda još neke dodatne linije, zato nema kapaciteta. Pa uvodimo mi dodatne linije, bio je sinjošnji primjer kako smo uveli dodatnu liniju. I ali kažete, opet je bila gužva, jel? Jako puno je ljudi bilo i večeras i danas pratimo situaciju. Isto tako planiramo posebnu liniju ili ćemo dodavati dodatne vagone na ovu liniju iz Osijeka. Znači, jako puno putnika ima, ima dosta putovanja i naravno to je prihvatljivo i poželjno što se tiče željeznice da je došla situacija da se traži karta više. Nije prihvatljivo stanje u kojem je naša infrastruktura i pretpostavljam kad sami kažete da nemate dovoljno niti lokomotiva, niti pretpostavljam ni radne snage. Pa sad ću da reći, se pokriju ovakva potražnja. U čemu je jedan od problema zašto recimo HŽ Putnički prijevoz u jednom trenutku nema niti dovoljno kapaciteta. Prosječna komercijalna brzina znači na prugama je 45 km na sat. Izuzetno mala brzina. U takvim uvjetima da bi napravili organizaciju prometa vi morate imati do 30% više kapaciteta i ljudskih i materijalnih da bi napravili kvalitetnu organizaciju prometa. I naprosto po uzoru na neke druge zapadnoevropske zemlje gdje su komercijalne brzine između 60 i 70 km, hoću reći 30% manje treba radne snage, 30% manje kapaciteta i sigurno smo mi u jednom trenutku u malo nepovoljnoj situaciji na njih i sve nam to skupa predstavlja odgovarajuće poteškoće pri organizaciji prijevoza. Dokad će to biti tako? Dokad će se kod nas putovati brzinom konjske zaprege? Dokad će se vlakovi kasniti doista gotovo da je izvanredna situacija kad vlak stigne na vrijeme? Pa sad ću vam ja reći isto jedan podatak što se tiče znači, analize i kašnjenja vlakova. HŽ Putnički prijevoz godišnje otpremi negdje oko 226.000 vlakova. I kad gledate analitički pokazatelj mjerenja, prosječno zakašnjenje tih vlakova na 100 km je 6 minuta. Šta to znači? Primjerice, vozite se od Zagreba do Vinkovaca, negdje do 15 do 20 minuta prosječno kasnite. Kasnite upravo iz razloga zato što su i smanjene brzine na željezničkoj infrastrukturi. Dobar dio pruge je znači, u takvom stanju gdje se čekaju remonti. Međutim, što se tiče same obnove pruge i sam resorni ministar i Vlada Republike Hrvatske znači ulažu maksimalne napore i sljedeći operativni program je predviđen od 3,5 milijarde eura i sigurno će trebati pričekati jedan određeni period dok se te pruge dovedu na ovakve razine kada će naravno i operativna efikasnost kaže putničkog prijevoza biti veća. Koliko? Međutim, koliko još vremena? Zašto vas pitam? Vi kažete 15 do 20 minuta kašnjenja za vlak iz Vinkovaca, ali je činjenica da po voznom redu već sada taj vlak iz Vinkovaca, često ga koristim, već sada po voznom redu vozi duže nego što je vozio prije 10 godina. I onda još dođe to kašnjenje. I onda još dođe autobus koji se ubaci jer se negdje ne može voziti. Pa onda još dođe izmjena da se vozi preko Sisačko-Moslavačke županije pa putovanje traje dulje od 5 sati. I sami ste svjedoci velikih infrastrukturnih radova na željezničkoj infrastrukturi. Znači, gledajući od Zagreba, gotovo na svih 5 pravaca se izvode infrastrukturni radovi. Prema Koprivnici, prema Novskoj, prema Sisku, prema Karlovcu, prema Zagorju. I tu su dosta česta prekidi prometa, rade se substitucije s autobusnim prijevozima i naravno da to sve skupa i narušava kvalitetu prijevoza kao takvu. Dolazi i do nekih incidentnih situacija zbog zastarjale infrastrukture, zato se i mijenja sama kontaktna mreža i sama infrastruktura. I kad se dogode takve incidentne situacije i određeni poremećaj na željezničkoj infrastrukturi, dosta to medijski jako bude popraćeno i u jednom afektu stvara jednu sliku i situaciju naravno ogromnih i velikih zakašnjenja. Ali još naglašavam da su ta prosječna zakašnjenja kad se gleda na 100 km prosječno 6 minuta. Ali sami ste rekli koliko sporije vozimo i onako vlakovi voze u odnosu na komercijalne vlakove u Europi i onda kad dodate još zakašnjenja, jasno je da su putnici nezadovoljni.
Imate li vi problema sa radnom snagom? Često pitam zato što vrlo često se ne može dobiti pravu informaciju na šalterima upravo kad se kreće na put ili kad se kupuje i rezervira karta. Gledajte, ovaj put neće trajati 3 sata, traće duže jer imamo radove, jer će ići okolo. Pa što se tiče radne snage, željeznička zanimanja su specifična zanimanja. Morate se posebno obrazovati, pogotovo za radno mjesto strojovođe ili konduktera. Inače, sad u ljetnom periodu se rade određene preraspodjele. Znači, prestaju vam voziti školski vlakovi kao takvi i onda se cijeli dio radne snage i kapaciteta usmjerava prema sezonskim vlakovima. Naravno da je fluktuacija radne snage i u željezničkom sektoru sada dosta značajna, naročito među strukturom strojovođa koji imaju mogućnost interoperabilnosti i prelaska kod drugih operatera i druge zemlje, ali mislim da sada evo nosimo se sa tom situacijom i nastojimo uspješno rješavati taj problem. Mm-hmm. Kolike su plaće strojovođa u Hrvatskoj u komparaciji sa recimo onima, ne znam, u Njemačkoj ili u Austriji gdje nam strojovođa mogu preći? Dosta su one, recimo, niska ta primanja u Hrvatskoj, sad ću ja relativno u odnosu znači na zapadnoevropske zemlje, evo prosječna plaća strojovođe koji radi 10 godina, negdje ukupna primanja, i to nije čista plaća, imaju određene naknade dodaci, oko 8.500 kuna. Kondukter je negdje oko 6.400 kuna. Koliko može dobiti manje? Pa koliko sam ja dobio informaciju, u Austriji čak 3.500 eura. Strojovođa. Mislim da ste dosta toga rekli. Kakav je dakle taj plan razvoja? Ja stalno pokušavam dobiti to pitanje. Ok, nije samo vaš resor, vi ste putnički prijevoz, postoji HŽ infrastruktura, postoji resorno ministarstvo, ali kad mi možemo očekivati evo da će nam vlakovi voziti prosječnom brzinom kao oni u Europi? Ja mogu samo ono ponoviti što je rečeno iz resornog ministarstva. U idućih 10 godina će se raditi intenzivno na željezničkoj infrastrukturi i da jednostavno to je vrijeme kada mora stvarno biti određenog strpljenja od strane sviju nas. Razlog je to nije samo nekoliko godina, nego 10 godina neulaganja u željezničku infrastrukturu, ali nije samo željezničku infrastrukturu i obnovu voznog parka. Ja ću sad više govoriti što se tiče HŽ putničkog prijevoza. HŽ putnički prijevoz u svojoj floti, koja čini 170 vozila, ima svega 40 novih klimatiziranih vlakova. Plan je do kraja 2024. godine nabaviti još 30 vlakova, znači da bi imali 70 novih vlakova i to su visoko komforni kvalitetni vlakovi. Međutim, 2/3 pruga u Republici Hrvatskoj nije elektrificirano i sve su to dizel vlakovi koji voze na tim prugama. Dizel vlakovi su stari preko 40 godina i naravno izuzetno je teško i sa takvim strojevima i održavati i obavljati kvalitetu prijevoza. Evo, ne znam što da kažem, osim da vam zahvaljujem na dolasku i na ovim informacijama, ali nažalost za vaše putnike nemamo baš neke predobre vijesti, gužve, kašnjenja, sporija vožnja, na to se pripremite ako krećete u vlakove HŽ-a. Hvala lijepo. Hvala vam.